Valdorfska pedagogija jedinstvena je metoda obrazovanja i odgoja koja se primjenjuje u nekoliko hrvatskih vrtića i škola. O čemu je točno riječ, saznajte u sljedećim minutama. Valdorfska pedagogija je jedna stoljetna pedagogija, vrlo promišljena, vrlo cijenjena u cijelome svijetu i u stvari ona kreće od spoznaje prema čovjeku. I dijete mi promatramo po svim razinama, po fizičkoj razini, emocionalnoj, mentalnoj, duhovnoj razini i sve je to vrlo bitno. To je pedagogija u kojoj mi radimo, kažemo da djeca uče glavom, rukama i srcem, odnosno razvijamo volju, razvijamo intelekt i vrlo nam je važan emocionalni razvoj. Principi valdorske pedagogije, jedan od najvažnijih je ritam i ponavljanje, odnosno ritam i ponavljanje tih ritmova. Imamo godišnji ritam koji pratimo, tjedni ritam i dnevni ritam. Tjedni ritam se sastoji u tome da u stvari svaki dan imamo svoju aktivnost koja se onda i ponavlja. Dnevni ritam se sastoji od aktivnosti koje se mijenjaju kao udah i izdah, znači aktivnost koju daje odgajatelj i izdah su sve one aktivnosti koje djeca prerađuju, sve te utiske koje su dobili putem umjetničkih aktivnosti, slobodne igre i tako. Drugi princip je uzor i oponašanje, gdje u stvari valdorska pedagogija daje veliku važnost odnosima, odnosno odgajatelju i odnosu sa djetetom. Dijete se odgaja tako da promatra i oponaša svog odgajatelja. Znači tako da u stvari odgajatelj mora biti uzor vrijedan oponašanja. Mi se educiramo na Institutu za valdorsku pedagogiju, studij traje 3 godine i vrlo je bitno nakon toga permanentno se usavršavati, baš zbog toga što sam rekla da je odgajatelj uzor djetetu, znači potreban je cjeloživotni rad na sebi, promišljanje, osvještavanje, sve što se radi vezano uz odgoj i uz pedagogiju. Pa više razloga po čemu se razlikuju, ja bih rekla da je prvo i osnovno da je to pedagogija odnosa. To je pedagogija u kojem smo mi jedna mala zajednica ovdje u vrtiću i naši roditelji jako sudjeluju u radu vrtića. Dalje, ono što je specifičnost je naš prostor koji je sav u nježnim bojama, vrlo je jednostavno uređen sa prirodnim materijalima. Djeca se igraju sa igračkama koje su ili sama napravila ili su napravila zajedno sa odgajateljima ili sa roditeljima, koje su mahom nedovršene, tako da izazivaju veliku kreativnost i razvijaju maštu. Doju škola malo, tako doma i onda idemo u auto, dođemo u vrtić. Onda se igramo, onda ide bočna užina i onda... I onda idemo opet ovak van, se igrat i onda idemo na ručak. I onda drugi spavaju i mi se igramo malo. Dođu mama i tata po nas. Umjetnost je jezik djece i djeca se u stvari putem umjetnosti izražavaju. Umjetničke aktivnosti su kod nas jako važne i to su evo mahom mi puno pričamo priča. Imamo svaki tjedan, ponedjeljkom je pričanje priča, utorkom imamo euritmiju, srijedom imamo slikanje, četvrtkom lutkarsku predstavu, a petkom su radne aktivnosti. Crtamo s pastelama i radimo mokro na mokro. Sa olovkom radimo, kao na primjer, napravimo neko drvo, šumu. Puno toga. Mi puno slikamo i crtamo. Mi šivamo. Tete nam prijede predstave. Svako ima svoju bilježnicu i u njoj i slikamo, i jadimo s pastelama i crtamo. Tu su još i umjetničke aktivnosti koje su recimo slikanje vunom, slikanje pastelicama, glazbeno izražavanje, puno pjesmica, pjevanja, gestovna kola koja su kod nas centralni događaj u danu u kojem djeca putem pokreta i putem glasa najviše uče o prirodi i o djelovanju čovjeka. Najomiljenija je aktivnost kad slikamo. Ja najviše volim crtat.
Ja u vrtiću najviše volim slikati. Pa prehrana je važna u svakom vrtiću. Ja bih naglasila kod nas jednu drugu specifičnost, a to je da djeca sama rade kod nas obroke koje mogu raditi. To su većinom popodnevne užine gdje onda djeca sebi sjeckaju voće za kašice ili ribaju sir, rade tijesto, rade kruščiće, sve ono što si mogu napraviti, naprave sami da imaju popodnevnu užinu. Ono što je specifičnost u vrtiću, to je da djeca uče kroz pokret u slobodnoj igri, koja je u stvari i glavna dječja aktivnost, i sve ono što i mi kao odgajatelji dajemo, oni nakon toga imaju svoju slobodnu igru gdje se razvija kreativnost, mašta, koja je u stvari najvažnija u današnje vrijeme. U predškolska doba je najbitnije u stvari dati zdrave temelje da bi se razvio jedan zdravi pojedinac, zdrava odrasla osoba. Ono što u predškolska doba mi radimo, to je da im damo puno emocija, da oni osjete ljubav, da osjete sigurnost i sve ostale duhovne vrline koje krase plemenite ljude. Da budem dobra i da se lijepo ponašam. Lijepo se ponašati, bez tučnjave i dejnjava.